Savetnik američkog predsjednika za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan izjavio je da predsjednik Joseph Biden započinje svoju evropsku turneju sa pozicije sile. On je također rekao i da Amerika na predstojeći susret lidera SAD-a i Rusije, Josepha Bidena i Vladimira Putina, ne gleda kao na ohrabrenje, već kao na deo odbrane američkih interesa i vrednosti koje su od životne važnosti. Kako je naveo, Biden se sastaje sa Putinom ne uprkos razlikama između Rusije i Amerike, već zahvaljujući njima. Također je kazao i da je pred Amerikom i Rusijom ogroman posao i mnoštvo pitanja koje je neophodno rešiti, a direktan razgovor najbolji je način da se to isprovede u delo. Za predsjednika Bidena je važno da se lično sastane sa Putinom kako bi shvatio gde se mi nalazimo, gde se on nalazi, kako bi pokušao da sredi sve nesuglasice i usaglasi oblasti u kojima je moguće sarađivati u interesima Amerike, kako bi se postigao bilo kakav progres, rekao je Sullivan. Također je rekao i da se pojedini detalji predstojećeg samita i dalje usaglašavaju, a između ostalog još nije utvrđeno da li će predsjednici nakon susreta održati i konferenciju za medije. Međutim, dodao je Sullivan, Bela kuća očekuje da će nakon sastanka oba predsjednika dati svoje naredbe po pitanju sfere strateške stabilnosti. Teško da će Amerika moći sa Rusijom da razgovara sa pozicije sile, ta mogućnost je isključena, izjavio je član Komiteta za međunarodne poslove Saveta Federacije Rusije Sergej Cekov. Također je ocenio i da je malo verovatno da će Biden želeti da vodi takav dijalog sa ruskim predsjednikom, posebno ako se uzme u obzir da je Amerika u posljednjih 40 godina pokušavala takav rečnik da nametne širom svijeta i nigdje to nije donijelo pozitivnih rezultata. Pored toga, predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski i američki predsjednik Joseph Biden usuglasili su danas političke stavove tokom telefonskog razgovora uoči Bidenovog sastanka sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, izjavio je Mihajlo Podoljak, savjetnik šefa kabineta Zelenskog.